stalne članice Vijeća sigurnosti UN-a, s obzirom na to da je ispunila sva očekivanja i dala puni doprinos radu ovog vijeća i Ujedinjenih naroda uopće. Tokom mandata Bosna i Hercegovina je predsjedavala Komitetom za sankcije za Liberiju i neformalnom radnom grupom Vijeća sigurnosti za dokumentaciju i potpredsjedavala Komitetima za sankcije za Libiju, Sierra Leone i Sudan. Uz ovo Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine je saopćilo kako se posebno ističe predsjedavanje Bosne i Hercegovine Vijećem sigurnosti u januaru prošle godine. Članstvo u Vijeću sigurnosti može se ocijeniti kao jedan od najvećih vanjsko-političkih uspjeha naše zemlje, koji je znatno doprinio afirmaciji ugledu u svijetu, a što potvrđuju i ocjene mnogih zemalja kao i generalnog sekretara Ujedinjenih naroda Ban Ki-moona, koji su pohvalili članstvo Bosne i Hercegovine i doprinos radu Vijeća sigurnosti. Nova godina može i mora